Pauzu zaiskrila poprilično, čuli smo ove optužbe, odnosno pitanja tko je točno glup i je li glup, što kažete na to? Meni je ta razina rasprave prvo neprimjerena, ali moramo shvatiti da jedan dio narativa i današnjeg aktualca, ali općenito rada klubova saborskih zastupnika, je u domeni odvraćanja pozornosti sa ovih krucijalnih tema. Dakle, po meni je apsolutno, i mislim da govorim i sa sigurnošću, mogu reći da govorim ispred cijelog Domovinskog pokreta, voditi nekakve razgovore koji su u domeni ogovaranja, prepucavanja u odnosu na ove probleme je nešto što je vrlo krivo, nešto što je neodgovorno. I kad već vladajući sudjeluju usred svoje neinventivnosti u tome, ja evo mogu samo reći da saborski zastupnici Domovinskog pokreta na takav način neće voditi politiku, dapače, vodit će brigu o ovim krucijalnim temama i stvarima koje smo propustili napraviti i mi, ali i vladajući, a sve u interesu zapravo cjelokupne javnosti. Spomenuli ste